Ja sam, ovako da bi uopće shvatili problematiku pirotehnike, morao naravno malo ispričati i povijest. Povijest kreće od 90. godina kako Hrvatska postaje samostalna država, kad smo preuzeli neke zakone iz bivše Jugoslavije gdje je bila apsolutna zabrana uporabe pirotehničkih sredstava. Znate, mlađi koji su ne, ali stari znaju da u vrijeme bivše Jugoslavije najveći broj pirotehničkih sredstava je bio upotrebljen upravo za Božić, a manje za Novu godinu. Niste mogli proći pored katedrale za vrijeme održavanja mise na večer, dakle ponoćke, a da nije bilo pucanja petardi ispod nogu, bacanja i u samu crkvu. Da bi takve pojave, a još su bile pojave kad smo bili u ratnim uvjetima, dosta je bilo pojava propucavanja vatrenim oružjem, kuća, prozora i tako dalje, dakle uporaba i nezakonita uporaba i vatrenog oružja, streljiva je bilo u to vrijeme u prepreku. Koliko su htjeli, bilo je ratno stanje. Dakle, tada smo u tim trenucima razmišljali šta poduzeti. Akcija Mir i dobro je upravo nastala na tome da sve ove negativnosti oko uporabe pirotehničkih sredstava za Božić i nešto za Novu godinu svedemo u nekakve zakonske okvire. Problem će biti što će se pojavljivati, to smo imali i u početku, improvizirane eksplozivne naprave. To je još opasnije. Dakle, vi ako imate na tržištu pirotehnička sredstva prve kategorije, oni imaju određenu količinu baruta u sebi. Svako kupi to, može kupiti svako dijete. I može svako dijete iz te pirotehnike izvaditi određenu količinu baruta i raditi svoje posebne naprave. A to je najopasnije. I to će najvjerojatnije biti najveći ozljeda oko uporabe takvih vrsta pirotehnike.